Majčin dan 14. svibnja, Međunarodni dan muzeja 18. svibnja, a baš za svibanj se kaže da je također Gospin mjesec. Kao konci koji se spajaju u jednu točku, sve ovo nas je dovelo u Ljubuški na Humac, najstariji muzej u BiH, a u jednom dijelu njegovog bogatog opusa, galerija koja nosi ime s početka priče, Majka. Galerija se zapravo slučajno rodila od ideje znamenitoga Franjevca doktora Ljudevice Rupčića, koji jednom prigodom u našim misijama u Švicarskoj zapisa tekstove na temu majčinstva. Kako je on lijepo opisao majku, ženu, rekli su šteta bi bilo samo to iskoristiti za jednu priredbu, bilo bi dobro da se to sačuva i da se priredi jedna mala knježica. Onda je drugi frata rekao, pa bilo bi dobro angažirati još jednog umjetnika da uz njegove tekstove naslika to, i tako se rodila evo jedna mala knjižica, slikovnica, možemo reći Majka, koja je do danas prevedena na 15 jezika, i od toga trenutka on počinje skupljati slike, kipove na temu Majka. Krenuo je razmišljati o prostoru gdje bi se različita djela i tehnike zajedničkog motiva stavili pod jedan krov. Međugorje se nametnulo kao logičan izbor, ali životne okolnosti su se drugačije posložile. Par sati prije smrti jednom od fratara je rekao. Dakle, došao je skoro kraj njegova života, završio u bolnici i vidio, predosjećao da je kraj više, i tada je pozvao tadašnjeg gvardijana ovdje, fra Branimira Musu, molim te dođi mi hitno u bolnicu. On je došao negdje oko 10 na večer kod njega, to je bilo 25. lipnja. I on kaže, znaš, ja sam određeno razdoblje svoga života skupljao ove umjetnine na temu Majka, i kaže njemu, ajde molim te napravi to u samostanu na Homs, to je moja rodni samostan i rodna župa. Galerija nastade u prostoru nekadašnje knjižnice, a njegovo djelo prikupljanja nastavi fra Viktor Nujić. Danas je to impresivan stalni postav s mnoštom djela domaćih i stranih umjetnika. Fradario, znamo da je veliki broj umjetnina u ovoj galeriji, ali recite nam nešto malo više o umjetnicima. Znači, ovdje ima i jako poznatih i onih manje poznatih, ali uglavnom veliki broj umjetnika je. Pa možemo reći da skoro hrvatskog umjetnika da nema, da nije zastupljen. Evo i naši umjetnici kad dođu ovdje vide ovo, odmah su spremni ono darovati svoj dar, odnosno svoj rad. Dakle, ali evo, ne samo hrvatskih umjetnika, nego ovdje ima i širi opus umjetničkog dijela. Dakle, evo, mislim da su ova dvojica fratara koje sam spomenuo, fra Ljudevita i fra Viktora, dakle, dali svoj jedan veliki doprinos, obol, jednu veliku poruku, ostavili za sebe veliko djelo. Evo, oni su se družili s umjetnicima, jednostavno nekako ušli u njihovu dušu, tako su evo dobivali ove darove od njih, nešto i nabavljali, ali evo, mislim da je to jedna važna poruka koju ljudi dođe i da ih oplemeni malo, da im evo pokaže važnost i vrijednost evo žene, majke i blažene djevice Marije. Humaca, njime i galerija su postali nezaobilazna točka mnogih posjetitelja ovoga kraja, pa tako i na današnji kišoviti dan sreto smo nekolicinu stranaca. Oni nisu bili iz Afrike, ali s tog kontinenta je stigao kontingent afričkih djela, naravno vezanih uz Majku. I jedan zanimljiv dio, rekao bih, međunarodni ove galerije, afrička zbirka, nešto slično smo vidjeli u Tomislavgradu, a evo i u Ljubuškom, jesu li isti misionari u pitanju ili neki drugi? Da, isti su misionari, dakle, pokojni fra Ljudevit Rupčić je zamolio naše misionare koji su djelovali u Africi, u Kongu, u Zairu, dakle, da donesu nešto od njihovih umjetničkih radova na temu Majka. I oni su to imali. I oni su to donijeli, odnosno dolje nabavili to i donijeli, i to je komponirano u galeriju, sad naravno tematski. Evo, mislim da je tu posebno ova vrijedna slonova kost, zatim ovaj štap ovdje, dakle rezbareni, koji je dao još jedan lijepi detalj ovdje ovoj galeriji. A izvojili ste mi također i ovu sliku ovdje. Meni je uvijek ta draga slika. Dakle, i posebno ovo pismo ovdje koje je, vidite, pocijepano, dakle, i tekst ovaj koji stoji ovdje, jedna baka, odnosno majka, koja prede i
A neko je njezin u svijetu. Neko je njezin u svijetu i on joj piše: majko, raznesoše me putovi, ne čuh više gange, to znači rodnoga kraja svoga, dakle nostalgije za svojim rodnim krajem. Za neki sličnu galeriju s istom temom? A mogu reći što rađa se uvijek kad ljudi dođu ovdje, posebno i svećenici, meni drago sjetiti svećenika iz Karlovca, svetišta Svetoga Josipa, kad je posjetio našu galeriju ovdje, majka, dakle on radi puno jako na oživljavanju pobožnosti prema Svetom Josipu i ta pobožnost se sve više širi, on kaže, rekao, kad se vratim odmah kući, utemeljit ću galeriju oca. Pa evo, mislim da sami taj dolazak ovdje ljude oplemenjuje, da se rađaju i nova djela, nova inicijative i vidimo stalno pravi izložbe, angažira umjetnike i ja vjerujem da će se dobra i galerija roditi i na drugim mjestima sa nekom drugom temom, ali možemo reći povezano sa ovom temom majka. Turistima i hodočasnicima koji dođu u galeriju, fratri vole reći ono što im je na srcu, a to je jedna plemenita poruka. U vrijeme lakoga gubitka identiteta, vrijednosti, obitelji, majka kao Bogorodica stavlja ženu na mjesto koje joj pripada.